Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Sigurno ste već čuli za ukusnu Oreo tortu bez pečenja, a danas ću vam pokazati kako je možete napraviti. Ova iznimna torta postala je jako popularna, a svakome koju je probao jasno je i zašto. Fini čokoladni Oreo keksi nalaze se u podlozi kao i namrvljeni u kremi, a koristili smo ih i za dekoraciju. No prava zvijezda ove torte neobično je ukusna krema koju smo napravili od sira mascarponea, slatkog vrhnja, bijele čokolade i narančinog soka. Riječ je o božanstvenoj torti koju svakako morate napraviti. Evo što nam je sve potrebno za ovaj recept. Podlogu ću napraviti od Oreo keksa i maslaca. Za kremu trebamo bijelu čokoladu, vrhnje za šlag, mascarpone sir, šećer u prahu, aromu vanilije, mljevenu želatinu, sok od naranče, Oreo kekse i vodu. Za ukrašavanje ću koristiti Oreo kekse i vrhnje za šlag. Dio keksa koji ću koristiti za podlogu prvo ću usitniti u blenderu. Kekse ću natrgati, a slobodno ostavite i bijeli dio s kremastim punjenjem. Najbolje je da ih sameljete u nekoliko tura. Prebacit ću ih u posudu. Sada ću na srednje jakoj vatri rastopiti maslac. Cijelo vrijeme miješam. Maslac je postao tekući i ubacit ću ga u zdjelu s usitnjenim keksima, te ću zatim sve izmiješati da se maslac i keksi međusobno dobro prožmu. Smjesa za podlogu je spremna. Namastit ću kalup s uljem. Ovaj je promjera 26 cm. Zatim ću staviti papir za pečenje koji sam ranije iskrojila na veličinu kalupa i isipati smjesu. Smjesu ću utisnuti prstima, utupkajte je dok je ne navučete do rubova i sada je još samo treba dobro izravnati. Podloga za našu tortu je gotova i ide odmah na hlađenje u frižider. Dok se podloga hladi, krećem s izradom kreme. Prvo ću pripremiti sve potrebne sastojke. Stavit ću 4 žlice vode u posudu i unutra usipati želatinu te je dobro promiješati. Ostavljam sve 10 minuta da nabubri. Otopit ću bijelu čokoladu na pari pa stavljam vodu da se zagrije. Za to vrijeme ću je natrgati na manje komadiće. Stavljam čokoladu na paru. Treba je miješati cijelo vrijeme kako bi imala ujednačenu konzistenciju. Prije nego što se sva čokolada otopi, maknut ću posudu s vatre i dovršiti miješanje dok se ostatak ne otopi. Mičem iz pare, još ću je malo promiješati i čokolada je spremna. Vraćam se želatini koja je u međuvremenu nabubrila. Stavljam je na vatru i miješam dok ne postane tekuća. Ne smije zakuhati. Želatina se otopila i maknut ću je s vatre. Pripremit ću i sok od polovice naranče. Narezat ću je i iscijediti. Tako. Svi su sastojci spremni i sada krećem u izradu kreme koju ću napraviti u 2 dijela. Prvo ću ubaciti sir mascarpone. Zatim dodajem šećer u prahu. I sada ću to dobro izmiješati. Zatim ću u kremu uliti sok od naranče. On će dati laganu osvježavajuću kiselkastost. Ubacujem i aromu vanilije. Sada ću sve ponovo izmiješati.
Ovaj dio kreme je gotov i stavljam ga sa strane. Izradit ću drugi dio kreme. Ulit ću slatko vrhnje u posudu i dodati mu otopljenu bijelu čokoladu. Dobro ću ih ručno izmiješati i nakon toga dodati i želatinu da sve bolje poveže. Ponovo ću sve izmiješati. Obje su smjese spremne pa ću pripremiti mikser i početi sa njihovim spajanjem dio po dio. Upalit ću mikser i nastaviti sa spajanjem krema. Krema je dobro izmiješana i preostaje da u nju ubacim još samo jedan sastojak. Naravno, taj sastojak su Oreo keksi koje ću prvo narezati na sitnije komade te ih ubaciti u posudu s kremom. I sad ću sve dobro izmiješati da se keksi ravnomjerno rasporede u kremi. Krema je spremna i izlit ću je po našoj podlozi koju sam izvadila iz frižidera. Još ću je malo zagladiti i poravnati i ide na hlađenje u frižider tijekom noći. Torta se ohladila i još je moram završno ukrasiti. Uzet ću 8 komada Oreo keksa, odvojit ću punjenje i natrgane ih ubaciti u blender. Evo, lijepo su se usitnili. Izradit ću i čvrsti šlag od vrhnja za šlag. Sve je spremno za ukrašavanje. Prvo ću posipati tortu s napravljenim keksima. Malo protresite kalup da se sve izravna i popunite još par preostalih rupica. Nakon posipavanja oprezno ću skinuti kalup. Evo ga. Već sada izgleda odlično. Preostaje mi još samo izraditi postolja od šlaga. I na njih postaviti preostale kekse za ukras. Naša Oreo torta je gotova. Stavit ću je još malo u frižider prije posluživanja. Torta se ohladila i moram vam reći da sam stvarno sad već nestrpljiva da je probam. Sad je samo moja. Da. Napravit ću ja novu, nemaš bjeda. Iznimna je, baš iznimna. Božanstveno je meka, a prefina krema topi se u ustima. Oreo keksi, bez obzira nalaze li se u podlozi, kremi ili posipani na vrhu, daju neodoljivu čokoladnu aromu. Krema je zanosna i blaga, a aroma vanilije, naranče i bijele čokolade zajedno s mascarponeom stopila se u jedinstvenu i neodoljivu cjelinu. I sve to bez pečenja, pa je stvarno teško zamisliti bolji recept od ovoga. Ako vam se svidio ovaj recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na naš YouTube kanal. Pisani recept potražite na web stranici receptura.com. Bye!